šikaniranja hrvatskih građana koji završe u rukama tih agencija? Oprostite, nisam početak pitanja. Trgovci dugovima, danas ova tema. Dakle, jeste li zadovoljni prijedlogom vladajućih? Dakle, što se tiče trgovaca dugovima, to je jedna dosta teška tema gdje je jako teško naći odgovarajuću razinu kontrole istih. Svakako treba postojati mogućnost naplate dugova jer inače ćemo imat nered na tržištu. Sad pitanje je do koje razine regulirati. Mi ćemo još dodatno proučiti taj prijedlog koji je od strane vladajućih. Za sada imamo neke nedoumice oko toga, ali još uvijek trebamo malo to pročešljati da bi konkretnu poziciju zauzeli.